Udruga Mali princ tradicionalno svake godine obilježava Međunarodni dan osoba s invaliditetom 3. prosinca. I ove godine smo to htjeli obilježiti nekom prigodnom tribinom ili događanjem, međutim, nažalost, zbog ovih epidemioloških mjera nismo to bili u mogućnosti napraviti, ali smo vas htjeli na neki način iznenaditi, obratiti vam se. Evo, pozvali smo nama drage ljude i važne ljude iz lokalne zajednice koji pomažu rad udruga i samim tim i osoba s invaliditetom. Međutim, zbog tih epidemioloških mjera morali smo to odraditi na ovaj način. Znači, poslali smo i gradonačelnika i načelnike općina da vam se obrate, da pokažemo da mislimo na vas i da smo tu uvijek za vas. Svim osobama s invaliditetom, njihovim roditeljima i osobama koje brinu o osobama s invaliditetom, želim sretan njihov dan, želim im prije svega zdravlja, puno snage u svakodnevnoj brizi. Isto tako želim vam da u svom svakodnevnom životu nailazite na čim manje arhitektonskih barijera, na barijera u glavama ljudi, da vam život u lokalnoj zajednici bude čim bolji i čim lakši. Još jednom, svima sve najbolje i ostanite zdravi i budite odgovorni. Ispred Centra za socijalnu skrb Ivanić-Grad u svoje osobno ime, u ime mojih djelatnica, želim čestitati Međunarodni dan osoba s invaliditetom, prije svega našim prijateljima iz udruge Mali princ, ali i svim osobama s invaliditetom na području grada Ivanić-Grada te susjednih općina Kloštar, Ivanić i Križ. Svakako čestitke upućujem i članovima njihovih obitelji, njihovim roditeljima, ali i svim pojedincima, ustanovama i institucijama koje svakodnevno vrlo aktivno i proaktivno rade na unapređenju standarda i kvalitete života osoba sa invaliditetom. Pozivam vas da budete solidarni, da budete tolerantni i podržavajući, jer je to zapravo prvi preduvjet kako bi osobe sa invaliditetom mogle ostvariti svoje potencijale. Hvala vam. Evo, ovo je prilika da zapravo obilježimo Međunarodni dan osoba sa invaliditetom i da iskoristim ovu priliku da zapravo čestitam taj dan svim udrugama u Ivanić-Gradu koje vode brigu upravo takvim osobama. Također, evo i želim izraziti odličnu suradnju grada Ivanić-Grada sa svim našim udrugama i želim zapravo izraziti zahvalnost i grada i gradske uprave i svoje osobno ime na svemu tome što rade. Drago mi je da vidim da njihov je rad vrlo uspješan, da svoju suradnju proširuju. Evo, imali smo priliku vidjeti da je sklopljen ugovor i sa Naftalanom i određeni da se razvija, znači, suradnja i sa drugim institucijama u gradu. Također sam evo upoznat da kroz prijave na europske projekte i udruga Mali princ će vjerojatno uskoro zaposliti i nove ljude upravo u tome. Grad Ivanić-Grad kroz zapošljavanje u gradskoj upravi također mogu reći da smo možda jedan od rijetkih gradova koji ima više zaposlenih osoba sa posebnim potrebama i sa invaliditetom nego što je to i po zakonu naša obaveza. To mi je drago i zadovoljstvo mi je. To i mogu reći da u svom radu i u susretanju upravo sa takvim osobama najčešće takve osobe se pokazuju kao izuzetno kvalitetni, dobri i motivirani radnici. Još jedan put evo koristim prigodu da čestitam ovaj Međunarodni dan svim ljudima i svim osobama koji se vode brigu i koji se bave sa osobama s invaliditetom i s posebnim potrebama. Smatram da su to osobe koje zapravo na neki način obogaćuju naše živote. Svima još jedan put sretan Međunarodni dan. Povodom dana osoba sa invaliditetom u ime općine Kloštar Ivanić i svih građana općine Kloštar Ivanić, zaželio bi i čestitao svim, a pogotovo zahvalio osobama koje se brinu o invalidnim osobama. Pogotovo u ovo doba krize COVID-a, kada je i svima nama puno teže, a da ne velim njima još teže. Kako osobama koje pomažu, tako i osobama sa invaliditetom. Zahvaljujem se udruzi Mali princ, jedna od tih udruga što vjerno i trudi se i radi sa osobama sa invaliditetom na našem području i zajedno sa općinom Križ i gradom Ivanićom, općina Kloštar Ivanić pomaže u okvirima mogućnosti same općine. Čestitam dan osoba s invaliditetom svim tim udrugama i vjernim radnicima koji se brinu o invalidnim osobama i sve ćemo učiniti zajedno sa njima da te osobe se bolje osjećaju u našem društvu. Danas je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom i dobra prilika
da se podsjetimo da sve osobe, bez obzira na dobnu strukturu, na vrstu i postotak invaliditeta, su dio naše zajednice i dio našeg društva. Mi već godinama kroz razno razne projekte, a uz potporu nadležnih ministarstava, radimo na projektima gdje osobama s invaliditetom omogućavamo bolju pristupačnost i rušimo takozvane barijere u olakšavanju njihovih životnih potreba. Isto tako izdvajamo iz proračuna određena sredstva, dajući time snažnu potporu i podršku svim institucijama, odnosno svim udrugama i volonterima koje se bave ovakvom aktivnošću. S obzirom na današnji dan, 3. prosinca, Međunarodni dan osoba s invaliditetom, ovim putem želim čestitati svima vama vaš dan, isto tako dati snažnu podršku i potporu za daljnje aktivnosti. Lijepi pozdrav!